U ime svevišnjeg gospodara, dragi gledatelji, assalamu alaikum, dobar vam dan, dobrodošli u ovo izdanje emisije Vaš stav Međunarodne televizije Sahar, kanala Sahar Balkan. Hvala vam što ste i danas ovu subotu zajedno sa nama u 2 sata posle podne. Hvala vam što se družite u ovih 25 minuta sa nama i što zajednički obrađujemo neku od tema. Nas možete svakako naći na Facebooku i Instagramu pod Sahar TV Balkan, na Twitteru Sahar Balkan. Broj telefona vam je poznat 00387-6275-462. E-mail adresa je također poznata balkan@sahartv.iran. Mubarek mjesec je počeo. Mnogi izražavaju čestitke Bajram Mubarek, Osun Bajram Mubarek, sretan dolazak Mubarek mjeseca Ramazana. Svakako i mi se tome želimo pridružiti. A također odmah ćemo i krenuti sa onim što je bilo najzanimljivije u posljednje vrijeme. Krenut ćemo sa pregledom web stranci. Danas smo izabrali samo jednu sa dnevnog avaza. Dnevni avaz, pogledajte video, pucanje stopa označio početak svetog mjeseca. Kako je počeo, pogledajte u videu. I evo, vidjeli smo i sliku topa, također snimku topa i čuli smo i akšamske ezane jučer, znači kada je okončan prvi dan posta, prvog dana mjeseca Mubareka Ramazana. Ovdje u Iranu danas je prvi dan posta, tako da ćemo najvjerojatnije ove godine imati 29 dana Mubarek mjeseca Ramazana. Vas smo pitali vezano za aktivnosti prije Ramazana, kako namjeravate i kako ste namjeravali da provedete dane u Mubarek mjesecu Ramazanu. Odmah ćemo preći na ono što ste nam poslali na naš adresu na WhatsAppu. Prva nam dolazi od Čamila i Srebrenice, ali prije toga svakako želimo podsjetiti i na dešavanja u Bosni i Hercegovini svake godine. Reis ulema islamske zajednice Husein Efendija Kavazović ima vrijednu i značajnu poruku pred Ramazansku, a za Mubarek mjesec Ramazan. Mi smo pripremili jednu kraći prilog zajedno sa tom porukom. Pogledajmo čemu je riječ. Kada nastupi Ramazan, neki roditelji su okupirani pripremama za post. Drugi su zabrinuti hoće li njihova djeca moći izdržati post. A neki su opet jednostavno sretni zbog nastupajućeg Ramazana. Međutim, većina roditelja ne napravi detaljan plan kako da pripreme djecu za ovaj Mubarek mjesec na najbolji mogući način. Ramazan je izuzetna prilika da se mogu ispravne vrijednosti, etika i uvjerenja približe karakteru djece, stoga svi trebamo iskoristiti ovu priliku. Ovdje ne mislimo samo na post i namaz, već na sve ono što se može povezati s porodicom i zajednicom. Ove godine, svima nam je već jasno, imamo nešto drugačije Mubarek Ramazan. Umjesto mjeseca gdje smo čekali u redovima na somune i lepine, umjesto odlaska na mukabele u džamije, umjesto mjeseca gdje smo se družili po zajedničkim iftarima, teravijama i omladinskim druženjima, sada imamo mjesece gdje ćemo sa ukućanima praviti čak i iftarske somune, u kojem ćemo slasti, oprosta i čišćenja tražiti u svojim domovima i razmišljajući o dosadašnjim aktima, ali naravno i o onome što je pred nama. Kur'an možemo učiti kod svojih kuća, a najslađiji iftari su u krugu porodice. Mnogi oprost traže za ono što su radili, a slabo se oprost traži za neurađeno. I slabo se moli Bogu da ih udalji od grijeha u danima, mjesecima i godinama pred nama. Svima je jasno već prvih dana da se moramo naučiti na nešto što nismo mogli ni zamisliti. Čelnik islamske zajednice u Bosni i Hercegovini je poslao izuzetno lijepu poruku svima koji se osjećaju muslimanom, ali i svim članovima BH društva. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu uzvišenom, stvoritelju milostivom, onome koji nas u dobru i zlu iskušava,
kako bi pokazao ko će od nas bolji biti, a ko pred izazovima pokleknuti. Draga braćo i sestre, večeras ćemo voljom Božjom ugledati mlađak i bit će to znak početka posta mjeseca Ramazana, mjeseca Božje milosti, oprosta i spasa. Ovaj Ramazan nam dolazi u vremenima u kojima ćemo svi trebati pokazati veći stepen strpljivosti, duhovnog zajedništva i odricanja. Naši zajednički obredi, namazi i mukabele, koje smo obavljali u našim džamijama i tekijama, obavljat ćemo u našim kućama prema preporukama rijasata Islamske zajednice i državnih organa. Na svima nama će biti posebna odgovornost da kroz različite vidove ibadeta sačuvamo naš džemat i osjećaj našeg zajedništva. Onako kako se prilike budu mijenjale, tako ćemo se i mi njima prilagođavati. No, uprkos svemu, Ramazan i u ovim okolnostima, kakvim ga dočekujemo, donosi obilje Božijeg blagoslova i njegove milosti. Braćo i sestre, ovih dana vidimo, ma kako nama to teško padalo, da se i planeta Zemlja odmara od nas, kao što vidimo da i ona može bez nas. Istoga bi trebali uzeti pouku za vrijeme koje je pred nama. A Ramazan je dobra prilika da se o svemu razmisli, jer samo čovjek ima potencijala u sebi za dobro i zlo, i to je ono što ga razlikuje od drugih vrsta na Zemlji. Samo on može biti i čovjek i nečovjek, i Božji namjesnik na zemlji i tlačitelj na njoj. Braćo i sestre, strah se lahko pretvara u mržnju i gnjev, zato trebamo pokazati saosjećanje kako bi nadvladale vjera, nada i ljubav. Jer samo zajedno možemo nadvladati ovo iskušenje, samo tako iz ove kušnje možemo izaći bolji i jači. Ramazan dolazi u pravo vrijeme po nas, da nas osnaži, da osnaži naš duh kako bismo se izborili sa ovom bolešću. Braćo i sestre, svima vama u domovini, domovinskim zemljama i iseljeništvu želim sretne i blage ramazanske dane i da u njima zaslužite Božji oprost i njegovu milost. Molimo uzvišenog da mjesec Ramazan ispostimo i da u miru, sigurnosti i slobodi dočekamo Bajram bez iskušenja u kojima smo ovih dana. Ramazan Šerif Mubarek Olsun. I evo vidjeli smo i poruku Reis Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini vezano za ovogodišnji Ramazan koji je zaista u nešto drugačijim uslovima. Mi smo svakako i dobili više poruka na naš broj na WhatsAppu. Prvi nam dolazi od Čamila, kao što sam već rekao. Poštovani prijatelji, mi ćemo poštovati mjere nadležnih organa i upute Islamske zajednice, naravno zbog stanja pandemije. Izostaće lijepa druženja, teravije i zajednički iftari, ali postiti se hoće kao i do sada. Bogu hvala. To je bio post, to nam je bila poruka zapravo od Čamila iz Srebrenice. Hvala Čamilu. Naredna poruka nam dolazi od Muamera iz Sarajeva. Brate, po sadašnjem stanju poštovat naredbe koje izda štab civilne zaštite, još se čeka zvanični stav institucija, ali po ovom sad bit će otkazane teravije, bilo kakva okupljanja, barem u prvom dijelu Ramazana. Zaista mi se nadamo da će ova stanje pandemije i vanrednih mjera proći što prije. Da li u mjesecu Ramazana, ne li vidjet ćemo ako Bog da to da se desi. Nared nam dolazi iz Tuzle, Ago iz Tuzle. Ništa neobično, kao i prije, mnogo u kući, ne kretaca, mnogo ušti Kur'an i još pomalo raditi da se nečim još dodatno čovjek zanima. Jeste da je COVID mnogo toga poremetio, ali mora se voditi računa i o sebi i o drugima. Važna poruka i o sebi i o drugima. Hvala Agi iz Tuzle. Naredna također poruka nam dolazi iz Tuzle, Almir, sura Tahrim, 6. ajet. Ovi koji vjerujete, čuvajte sebe i porodice svoje od vatre. Hvala Almiru iz Tuzle na ovako lijepo odabranom ajetu. Imamo i pozdrav iz Trakilovića. Trakilovi su
u regionu Tuzle. Cijelo ovaj perioda i naredni iskoristit ću da pregledam video snimke nastale prvi mjeseci 1992. Namjera mi je napraviti dokumentarni serijal o početku rata u Tuzli i njenom okruženju. Izolacija mi sada pomaže, imam vremena na pretek. Svakako i to je dobro vrijeme za neke sporedne i dodatne aktivnosti koje mogu biti zapravo izuzetno važne. I za kraj imamo jedan kraći post od Kenele iz Sarajeva. Hvala i njoj. Ako Bog da u krugu porodice, selami. Svakako svima se zahvaljujem koji su nam poslali poruke na WhatsApp, a sada ćemo nakratko se odmoriti. Nakon toga nastavljamo druženje i vidjet ćemo zapravo šta smo izabrali na Instagramu za vas. Prećemo odmah na Instagram. Na početku imamo i zanimljivih tema i naravno i video koje smo preuzeli sa Instagrama. Prvi na Instagramu je Balkan Diaries. Zanimljivo je jedna prelijepa ilahija. Radi se u Mubarek mjesecu Ramazanu i zanimljivo što je ilahija snimljena sa djecom. Pogledajmo video.
I evo vidjeli smo jedan lijep video snimak Ilahije, snimljenaj u gradu Tuzli. A mi ćemo odmah preći na drugi post na Instagramu. Sadmir Efendija Mustafić. Uz Allahovu Đelešanu pomoć nije da se okoristimo i uz nije da unesemo čari večanstvenog Ramazana u naše domove, te da na ovaj način ostvarimo ramazansku komunikaciju. Odlučio sam da snimam u toku ovog mjeseca kratke vazove, nasihate i to na ovaj način. Iskreno se nadam da će objavljivati svaku noć uoči iftara. Ako ne bude, unaprijed molim vas da mi to halalite. Prvi vas se odnosi na Ramazan nam došao. Imamo i video. Pogledajmo. A'udhu billahi min ashaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Najveća zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Selam i salava donosimo na njegovog miljenika Muhameda, alejselama, njegovu čestitu porodicu i uzorite ashabe. Dragi i cijenjeni vjernici, s akšam namazom smo ušli u veličanstveni mjesec, mjesec Ramazana, mjesec posta, mjesec ibadeta, mjesec oprosta, mjesec milosti, mjesec totalne apstinencije, što ne znači da se odričemo samo hrane i pića, već da postimo čitavim svojim tijelom i očima i ušima, a ponajviše našim vlastitim jezikom. Imam Gazali u jednoj od svojih knjiga je kazao da post ima tri stepena. Prvi stepen bi bio onaj gdje postimo na način da ne činimo ono što kvari post. Drugi stepen bi po Imam Gazaliju bio da na taj post, na prvi stepen posta, dodamo post i drugih organa. To je našeg jezika, naših očiju, naših ušiju i tako dalje. Dok treći stepen po Imam Gazali bi bio da na to sve dodamo i kontrolu našeg srca, našeg nefsa. Da suzdržavamo od prohtjeva svoje srce, svoje misli, svoje emocije, svoja razmišljanja i tako dalje. Post, najkraće rečeno, je samokontrola, samodisciplina, samosvjesnost i empatija, saosjećanje sa drugim ljudima. Zato iskoristimo svaki dan, iskoristimo svaki sat ovog Ramazana, svaki dragocijeni minut kako bi proveli u ibadetu, u dovama, kako bi ga iskoristili najbolje, najbolje što možemo. Bog nas jest iskušao izolacijom, itikafom. Ali, dragi Allah Đelešanhu nam nije uskratio ni post, ni namaz, ni davanje zekijata, ni davanje sadake, a ono najbitnije za nas muslimane, nije nam uskratio mogućnost dove. Nije nam uskratio mogućnost obraćanja njemu, jedinoj stvarnosti. Zbog toga imamo na umu prelijep govor Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: "Iza jaa Ramadanu futihatu abwabul jannati wa ghulqat abwabun nari wa suffidatish shayatin." Kaže poslanik alejhi selam, kada dođe Ramazan, kada dođe mjesec posta, sva vrata dženneta se otvore, a sva vrata džehennema se zatvore. Wa suffidatish shayatin. I svi šeitani, svi zli šeitani se okuju, zatvore, pritvore. Ramazan je došao. Uistinu, sva vrata dženeta su se otvorila i zasigurno sva vrata džehennema su se zatvorila. Zato, dragi vjernici, pohrlimo
ka otvorenim vratima i ne budimo od onih muslimana koji silom otvaraju ova zatvorena. Uistinu, dragi vjernici, su se zli šeitani okovali. Su svezani teškim lancima. A to bi značilo da smo izgubili svako opravdanje u ovom mjesecu. Da sva opravdanja da je šeitan kriv za nešto više nisu validna. Sve što uradimo u ovom mjesecu je proizvod našeg razuma, naše slobodne volje, našeg promišljanja, našeg isključivo našeg djelova. Dragi vjernici, iskoristimo ovaj Ramazan najbolje što možemo. Jer nismo sigurni da li ćemo dočekati sljedeći Ramazan. Iskoristimo ga jer zaista Ramazan je uže milosti, uže spasa. Uistinu Ramazan je lađa izbavljenja iz džehenemske vatre. Ja molim uzvišenog gospodara svih svjetova da nam ukabuli naše ibadete, da ukabuli naše nam dove i da nas nagradi za strpljenje onako kako je obećao dženetul Firdevsa. Amin ya rabbil alamin. Ramazan šerif, mubarek olsun. Zahvaljujem Sadmir Efendi Mustafiću na ovako lijepim riječima i svakako, ako Bog da, da on bude u mogućnosti svakoga dana da se javlja na ovaj način. Naredni post na Instagramu, lijepa slika Mansure Mutamedi vezano za ramazanske somune, ako Bog da bude tako, svakoga dana. I naredni post također na Instagramu Sahar TV Balkan, Mošus Ramazana, svakoga dana. Ima specijalni program povodom mjeseca Ramazana svakim danom u 12 sati i 30 minuta. Nakon što završimo sa Instagramom, pripremili smo par poruka na Twitteru. Prvi je Omera Ređića. Hvala mu, on je zapravo objavio tweet vezano za Reis Ulemu i njegovu izjavu vezano za Mubarek mjesec Ramazan. U drugoj Twitter poruci imamo odabrano zastupnika u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Irfana Čengića sa porucom također kako namjerava ovaj Mubarek mjesec Ramazan da posti i kako da ga obilježi uopšte. Naredni je od Hasana Hasića, pojam posta i Ramazana sam našao van kuće. One idilične slike o dočeku Ramazana i iftara, znači govori o svojim prvim Ramazanima. Radi se o jednoj priči, uopšte možete pogledati njegovu priču na Twitteru Hasan Hasić, Spahić Hasan. A također za kraj imamo i Amina Kahriman, ovaj Ramazan posvetiti sebi. U potpunosti možda je ovo jedinstvena prilika da izvršimo vlastitu analizu i postanemo oni kojima je on zadovoljan, a to jeste svrha bistvovanja. I za kraj imamo od Elvina Okugića i njemu mnogo hvala. Svima ljudima koji obilježavaju Ramazan mjesec objave časnog Kurana, želim da vam post bude lagana, sehur, iftar, slatki i radosni u društvu dragih ljudi. Ramazan Mubarek olsun. Ja se naravno zahvaliti vama što ste danas bili sa nama. Tema i naredne sedmice je svakako Mubarek mjesec Ramazan. Sve ono što vi mislite da je lijepo Mubarek mjesecu Ramazanu možete slati na našu adresu. A mi ćemo obratiti pažnju na ono što ste vi pisali na Instagramu, na Twitteru i na drugim društvenim mrežama. Hvala vam što ste i danas bili uz vašu emisiju, vaš stav. Do narednog viđenja. Assalamu alaikum. Thank you.